Kao desert za vaš sutrašnji meni predlažemo da pripremite baklavu kao iz poslastičare. U šerpu na šporetu stavimo da se rastopi puter. U sud za mućenje polupamo jaja. Dodamo 250 g šećera i mutimo mikserom dok se šećer ne rastopi. U sud dodamo kiselo mleko, 200 ml ulja, vanilin šećer, prašak za pecivo i rastopljeni puter, pa mešamo varjačom. U dublji sud stavimo seckane i mlevene orahe i promešamo. Tepsiju poprskamo uljem, pa u nju stavimo koru. Na koru nanosimo fil i sude za mućenje. Na fil stavimo drugu koru i filujemo. Nanosimo na fil orah. Isti postupak ponavljamo dok ne potrošimo sve kore, ceo fil i orahe. Stavimo poslednju koru i sečemo baklavu na kocke. Na baklavu nanosimo 100 ml ulja. Stavimo tepsiju u revnu. Pečemo od 40 minuta na 180 stepeni. U međuvremenu pripremamo šerbet. U šerpu na šporetu stavimo vodu, šećer i vanilin šećer, pa mešamo varjačom. Limun isečemo na krugove i dodamo u šerpu. Mlaku baklavu prelijemo ohlađenim šerbetom. Kada baklava upije šerbet, 3 parčeta stavimo na tacnu za serviranje. Ukrasimo krugovima limuna iz šerbeta i nanosimo mlevene orahe. Za pripremu ovog deserta nama je bilo potrebno 70 minuta. Dobar apetit!